Dobar dan i pozdrav, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 101. emisiji Hrvatska košarka, ali zapravo 25. ovosezonskoj emisiji koju radimo iz Bakarskog zaljeva. Nedaleko odavdje je jedan klub koji već ima svoju trajnu vrijednost u okvirima Hrvatskog košarkaškog prvenstva, Adria Oljž Krljevo, i želimo vidjeti aktualni trenutak. Ali ne samo to, već i pozdraviti kvalitetu koju interpretira Nik Slavica u našim okvirima. 3 puta uzastopce osvojiti naslov najkorisnijega igrača kola, to zaista nije mala stvar i želimo čuti njegovu priču na kraju krajeva kako je ovdje u Adriji Oljž Krljevo i kako je zapravo doživio ono sve što je bilo iza njega. Mi ćemo se svakako baviti i Hrvatskim košarkaškim prvenstvom nakon uspjeha naše reprezentacije. HT Premier Liga nam je u centru pažnje, kao i nastupi naših košarkašica u njihovom prvenstvu, i sve to u sljedećih otprilike pola sata. Za sami početak Nik Slavica, njegova priča, vjerujem da će vam biti interesantna. Meni je izuzetno drago da sam tu, da igram košarku nakon skoro 5. mjeseca, to je skoro 10 mjeseci da nisam odigrao utakmicu, i drago mi da je trener tu vidio nešto u meni da mu mogu pomoći na terenu, i eto, rezultati neki dolaze i to je. Pa dolaze definitivno, i sama ekipa Škrljeva se podigla vašim dolaskom. Pa sigurno da nije bila dobra situacija kad sam došao, bilo je ispadanje iz lige, i sad mislim da sam donio to neko samopouzdanje ekipi i da sam sad svi smo više u utakmici, s puno više energije, s puno više bez straha igraju puno igrača, i mislim da zato i dobivamo utakmice. U zadnjoj utakmici 29 koša, 14 skokova, bilo je tu i asistencija. To su krasni učinci, bilo ih je nekoliko puta za redom. Pa ništa, ekipa Zaboka, odlična ekipa, mislim da su 7. na tablici. Došli su tu, dečki odigrali su odličnu utakmicu, zabili su skoro 100 koševa, ali eto, mi u trećoj četvrtini smo nešto prelomili i lagano utakmicu završavali u našem ritmu, i ništa, svaka čast, i čestitam i svojim dečkima i njima za odličnu utakmicu. Koliko vam odgovara ova pozicija na kraju krajeva u ekipi i što vam najviše odgovara? Trojka, četvorka, znam da ste igrali čak i na petici. Da, pa moja pozicija je trojka, to je uvijek bilo tako. Prvih 19 godina sam igrao na trojici, i onda su me lagano prebacivali na 4 i tu se mogu isto snaći, a u CDViti smo nešto stavljali na 5, ali to nema nikakve veze sa mnom. Tako da ja sam najviše 3 i 4 mogu pokriti. Mogu pokriti 1 i 2. Ako treba, da. Ako treba, mogu sve pozicije. Škrljevo, kakva je to ekipa? Kakva je uopće liga iz vašeg kuta gledanja? Pa, Hrvatska liga, okej. Mislim, iznenadili su me, iskreno mislio sam da se igra malo u sporijem ritmu ova liga, ali eto, zadnju utakmicu 200 koševa bilo na utakmici i igralo se gore dolje, i to me baš iznenadila ta utakmica, tako da imam odlično mišljenje da nije tako loša kako ljudi pričaju da je liga loša, i mislim da najvažnije što ova liga treba je da se usmjeri na najviše rad s mladim igračima, da oni najviše igraju, da stasaju, i da tako dobivamo što je bolje i bolje igrače. Sada vam dolazi jedna vrlo interesantna ekipa koja ima znanja, ima kvalitetu, to je Osijek, vrijednosnica Osijek, puno interesantnih igrača, bit će dobra utakmica. Sigurno će biti dobra, oni su izuzetno napadačka ekipa, zabivaju oko 90 nešto koša u prosjeku. Imam dečki tu s kojim sam ja igrao, s njima i protiv njih, i ništa, očekujem tešku utakmicu, dečki jako dobro igraju i mi da damo sve od sebe, i ako uspijemo pobijediti, pobijediti. Slavica goes up for the dunk and draws the foul. Nik, prošli smo malo sadašnjost, stavimo malo do prošlosti. U krajnjoj liniji interesira me zapravo taj vaš put, jer vi ste i obilježeni na neki način kao prospekt, kao jedan igrač koji mora napraviti karijeru. U kojoj mjeri vas je to opterećivalo kroz neku prošlost? Pa, u nikakvoj mjeri. Znao sam da svi pričaju okolo, ja se pokušam ne obazirati što ljudi pričaju, i sad mi je tako, i imam svoje mišljenje i mišljenje ljudi oko sebe, i to mi je najbitnije, i
ne mogu ja sad razmišljati šta će reći on ili on. Meni je najbitnije da sam ja sam sa sobom i svom familijom, znam koliko sam dobar i koliko vrijedim. Ma to mi je interesantno i zbog toga što dolaze novi dečki, novi mladići, prkačini i već se diže nekakva prašina koja im sigurno na neki način onemogućava kvalitetu. Možda nekakav savjet za njih. Prošli ste sve to? Pa ništa, ja sam prošao i gore stvari nego oni 5 puta gore. Što se tiče njega, ja bih mu preporučio iz mog iskustva da sjedne da on sam da ne izgubi samopouzdanje, da glavu gore, da trenira najjače šta može i da bude pozitivan i da samo rad u tim godinama. A što se tiče njegovog sad igranja i neigranja, to neću da ulazim, to bi trebao on sjesti sa svojim ljudima, bližnjima i menadžerima i vidjeti šta je najbolje za njega. Vi ste super mladi još uvijek i sigurno možete aktivirati karijeru do većih razina nego što je naše prvenstvo. Vjerujem da razmišljate u tom pravcu. Sigurno, ovo mi je samo bilo da se nekako, ajmo reći, vratim u život nakon tih 10 mjeseci što nisam odigrao utakmicu jer nisam našao pravi klub na većoj razini gdje ću igrat, gdje ću se razvijat normalno, gdje neću biti 7., 8., 9. igrač i ovo je meni najbolja situacija tu jer igram bez opterećenja, uživam u košarci, uopće mi nije bitno novci ili ajmo reći te stvari, glavno mi je samo da igram i da su svi sretni i to je to. Jako rano ste otišli iz Šibenika, zapravo koliko ste imali godina? 10. Prema Zagrebu i kako ste se uopće snašli u jednom takvom mladom? Pa ništa, s 10 godina ko svakom djetetu otići sa svih svojih prijatelja i prebaciti se u drugi grad i igrat košarku i sve novo i jezik i drugčiji, mi smo tamo pričamo i našim tim narječjem. Pa meni je to bilo prvi 3 mjeseca bilo katastrofa, to se sjećam, nisam s nikim pričao, ali sad mi imam više prijatelja u Zagrebu nego u Šibeniku. Pretpostavljam da bilo je i dobrih epizoda u Zagrebu, u Ciboni, Cedeviti. U Ciboni ste igrali povremeno i jako dobro. Pa u Ciboni je bila situacija, na primjer u Ciboni kad sam došao 17 godina do 18,5 nisam igrao ni minute. Znači 17 godina nisam, da bi 5 sekundi bi me stavio zadnjih 5 kad na -30 razlike. Znači to je bilo jedino i to je mene ubijalo, imao sam osjećaj kao da uopće nisam dio momčadi, kao da nemam tu, sam dođem tu, pomažem im u treningu i ništa ne radim. I onda kad se nešto tu malo otvorilo, mislim da sam to iskoristio 150% za mogućnosti kakve sam imao dok smo igrali, koliko su akcije igralo na mene i to. I mislim da sam imao u Ciboni čak 20 odličnih utakmica, ali jednostavno kako bi jednu igrao, druge dvije bi igrao po 5 minuta i onda to je mene isto kako možeš jednu odigrati odlično pa drugu te stavi 3-4 minute, to mi je isto bilo i zato sam htio ići i nisam mogao više. U Cedeviti je pozicija, pretpostavljam, bila problematična? Da, kad sam došao u Cedevitu, to mi je bila iskreno da kažem, htio sam ići vani. U Cedevitu bio sam malo skeptičan jer oni napadaju ABA ligu i nisam znao hoće dječko od 20 godina hoće moći igrati u takvom velikom klubu koji puno ulaže. I meni je bilo najbitnije samo da igram, ni nije bilo bitno, ni uvjeti, ni ništa, to nisam njima kao doći ću za ovoliko ili doći ću ili ako. Ja sam samo htio da igram i oni su rekli da ću igrati samo na 3 i mene je to pozvalo tamo. I kako sam došao tamo, samo su me prebacili i onda sam im rekao da bolje da ne igram nego da igram na 5. Kakvi su bili pokušaje u Europi? Znam da ste bili kod Željka Obradovića u Istanbulu. Kako je to bilo vrijeme? Pa to je bilo to baš prije Cedevite. Mislim, to mi je bilo lično iskušenje. Moj menadžer mi je rekao da odem tamo, da bi trebao potpisati za njih, pa ići na posudbu i to je bilo 100% riješeno, da ću ići u Fener i da će Fener me slati na posudbu u prvu ligu i meni je to bilo odlično. Ali desilo se tamo kad sam ja bio da je došao vlasnik kluba, tako su meni rekli, vlasnik kluba i rekao da više ne želi strance, da želi da bude, i onda su oni otjerali Peru Antića, koji sam tad ja s njim se izdružio i trenirao skupa. Njega su otjerali i doveli su još 2 Turčina. I ništa, tamo nemam šta, odlično je, nema se šta reći tamo, sve na vrhunskoj razini. With one of the plays of the tournament, blocked Jason Tatum. What a play! Na YouTubeu
Vaša blokada Tatuma je bila zaista spektakularna priča. Milioni ljudi su to vidjeli, pa mi ćemo i pokazati u ovoj našoj emisiji tu blokadu. To je zapravo zastrašujući trenutak snage jednog dečka koji danas jest jedan od najboljih igrača NBA ligi. Sigurno da je on, to ja govorim milion puta ljudima, da je on u Hrvatskoj pitanje bi on uopće bio u NBA-u. To ja garantiram da su male šanse da bi uopće bio u NBA-u. Tamo je situacija da, što sam i rekao, da je on i od malih nogu, on je programiran da bude taj igrač. Znači on nema šanse da se njemu doći, da će on doći na neki college, da on neće igrati, jer on je od 13. godine programiran, on je veliki igrač i on će biti. Tako samo dečko nastavlja, nije imao nikakvog sigurno pritiska, hoće li ući u igru sad, hoće mu se desiti ovo, to je Amerika, ne može se to uspoređivati sa ovdje što se dešava kod nas. Dobro, ajmo ipak završiti nekako u optimističnom smislu, ne samo zbog vaših sjajnih igara u zadnje vrijeme. Zaista ste vrlo mladi i pretpostavljam da možete razmišljati jednog dana i o eventualnoj reprezentaciji, vratiti se u nekakav taj džir. Pa kako ne. Razmišljam ja i sad i gledam tu, vidim tu neke dečke koji dobro igraju u reprezentaciji i drago mi je da se čak i pozivaju ti mlađi igrači. Normalno da bi ja volio da me trener pozove, da pokušam se tamo s njima nadmetat. Ali mislim da još tek za godinu dana ako Bog da, odem u neki pravi klub i igram pravo i onda pokažem svima opet još jednom šta znam. Sami kraj, dakle Europa je vjerojatno sljedeća destinacija tamo negdje na jesen? Da, sigurno da ćemo tražiti negdje i opet ista stvar, da je klub pozitivan i da ću ja igrati, da će oni prepoznati da ja mogu biti tu negdje jedan od glavnih igrača, samo mi je to uvjet minute i to je to. Puno sreće i da ostvarite ono što imate u sebi. Hvala. Nik Slavica je pomogao Adria Škrljevu, a Škrljevo je pomoglo Slavici da razbuktaju, da rasprše, da rasplamsaju svoje vrijednosti i nakon Slavice imamo prilike poslušati i kakav je zaista aktualni trenutak kluba. O tome će govoriti trener Damir Rajković i predsjednik Vice Sepp. Sigurno da je bolje i atmosfera i raspoloženje je bolje. Mislim da smo napokon složili roster, nemamo povreda, posložili smo se, došli smo na sebe i mislim da je to neki put kojim ćemo sad u ovom trećem dijelu prvenstva broditi i mislim da ćemo ostvariti dobre rezultate. Neki momci su odlazili, Gospić, neki su se nažalost ozlijedili i to dosta teško, kao što je Barnjak. Bilo je baš problema sa rosterom ove sezone? Je, veliki problema je bilo na početku od Amerikanca koji je otišao, na kojeg smo računali i onda se tu nadovezale te dosta velike povrede za nas. Stvarno su bile predrastične jer na jednog Barnjaka na kojeg smo računali kao nositelja ove godine momčadi, izgubili smo ga na cijelu sezonu. Vrkić 2 mjeseca u povredi, traženje nekih novih rješenja, jednostavno nismo uspjeli do nove godine. Tako da smo sad poslije nove godine kompletirali se, složili se i mislim da ove 3 pobjede za redom pokazuju da smo na pravom putu. Nije lagano, to su i razlozi za nervozu. Čak ste ih i vi ispoljavali, iako ste miran čovjek. Bilo je jednostavno takvih nervoznih trenutaka. Pa je, bilo je normalno kad se nervoza uvuče, kad neke stvari koje su izvjesne postaju neizvjesne i ne možete ih nekad ni kontrolirati, onda jednostavno tražite neka rješenja van onog svog sustava u kojem jeste i normalno da ih ne možete naći i koliko godina i iskustva imate i svega, jednostavno vas to poremeti jer normalno klub je iznad svih nas i želiš klubu sve najbolje, a jednostavno ne ide i kod da udaraš glavom od zid. A opet kažem, splet tih nesretnih okolnosti nas je doveo tu. Međutim, to je prošlo iza nas i vjerujem da je to nešto što se više neće ponoviti i da ćemo sad ići samo prema naprijed. Stigli su neki važni stranci, tu je došao Mandić, ali izdvojit ćemo Nika Slavicu. Uspjeli ste ga postaviti, čini se, na jako dobru poziciju, on je zadovoljan vama, vi njime, dakle to je razlog za zadovoljstvo. Kako od njega doživljavate?
Pa je, mislim Nik je igrač koji stvarno stvara kvalitetu i radi razliku na terenu. Ja osobno ga doživljavam izuzetno kao pozitivnu osobu koja se želi dokazati. Sigurno da svaki igrač ima svoje lutanje, svoje stramputice koje ga nažalost odvedu možda u krivom smjeru. Osobno za njega mislim da je igrač koji ima strahoviti potencijal, igrač koji sigurno našoj košarci treba i budućnosti sigurno i našoj reprezentaciji, jer je to dokazao kroz mlađe dobne kategorije. Možda to je jedno gubljenje tih naših igrača, to smo i mi pričali i prije, iz tih juniorskih u seniorske, možda je preveliki kroz nas i na tom bi trebali vjerojatno poraditi. Mislim da ova naša liga ide u tom smjeru da ti mladi dobiju tu priliku i da oni jednostavno kroz možda da ipak više poslušaju svoj razum, a ne neke inpute sa strane, da bi možda donosili bolje odluke i zato im treba ova naša liga da se tu stabiliziraju, da steknu samopouzdanje i da onda stvarno kao gotovi igrači ili formirani igrači odlaze na stepenicu više. Trokružno prvenstvo, sviđa vam se ta ideja? Je, definitivno po meni jedna dobra odluka, puno utakmica, dan je jedan prostor i za mlađe igrače da dobiju tu jednu širinu u minutaži, da se stabiliziraju i mislim da je to nešto što trebamo težiti i da će biti to bolje za našu košarku. Dođe jedno to razdoblje u kojemu ti se ne vraća sve ono što si ti dao i što si se nadao, ono što si ulagao i što si mislio da će krenuti nekako svojim putem. Dođe i takvo razdoblje, mi smo to imali ove sezone, na početku sve te ozljede nekompletni, nakon toga serija loših rezultata. Međutim, atmosfera se nije nikako gubila. Mislim da smo mi i dalje dolazili ovdje sa guštom, trener je radio svoj posao i jednostavno samo je trebalo, ono što smo mi kao uprava rekli, treba to pregrmiti, treba proći taj period i sigurno će to opet sve doći na svoje. Jednostavno nismo niti dopustili da budu neki veliki potresi i da radimo nekakve, ne znam, radikalne poteze, međutim, kažem, trebalo je vremena i evo, sad je to sve nekako pomalo sjelo na svoje, nije to još idealno, međutim, puno bolje nego što je bilo. Dobro, ogromna je šteta za Barnjaka, mi smo pričali s trenerom, ali nismo ušli u problematiku. To su leđa koja izazivaju veliki problem, bila je čak na neki način mrvicu upitna i karijera. On je vaš projekt, zato je to velika šteta. Pa je, naravno, zato jer to je mladi igrač, 98. godište, kojemu je ovo već 3., 4. sezona. Mladi reprezentativac. Reprezentativac koji je ovo ljeto proveo i sa reprezentacijom i u Kini. Znači, to je dečko oko kojega je budućnost hrvatske košarke. Barnjak je igrač koji će sigurno danas sutra imati dobru veliku karijeru. I onda sve to baziramo na njemu, nekako sve to posložimo i evo, desi nam se ta njegova ozljeda koja nije bezazlena. Međutim, i u tom trenutku mi smo stali iza njega, pustili smo ga evo na miru da u suradnji i sa doktorima i sa stručnjacima rješava tu ozljedu i da nam se vrati što prije i što bolji, što jači. Mi nećemo žuriti ovu sezonu sa njegovim povratkom jer je stvarno bitno da se dobro oporavi, ozlijedi, oporavi i da to se sve sanira i tako da sljedeće sezone se nadam da će to biti onda njegova sezona. On je ipak dečko koji je čvrst u glavi, pravi sportaš, tako da ja vjerujem da će on sve to nadoknaditi. Mi smo u dobroj mjeri došli zbog Slavice, zbog toga što je zaista zaslužio neke pozdravne minute, na kraju krajeva i vi što ste ga vratili. Bila je vjerojatno ideja da dođe i ranije. Je, mi smo s njim kontaktirali negdje u onom prijelaznom roku oko Nove godine, poslije Nove godine. Tada smo ga htjeli i on je već tad bio dosta zainteresiran. Rekao je da mu damo malo samo vremena da i on naravno posloži svoj smjer karijere. Tad su bili neki ABA ligaši u interesu za njega. Međutim, vrlo brzo, evo već početkom siječnja on je nazvao, mi smo se vrlo lako dogovorili i evo, on je pun želje i motiva došao u roku 2 dana na treninge i evo, mi smo za sad vrlo zadovoljni s njim. Velika je stvar da vi za pravo postajete na neki način neki rehabilitacijski centar. Uljarević je imao krasnu sezonu prošle godine, sada Nik Slavica, to su vrijedni igrači. Pa je, naravno, nama je drago kad takvi igrači kao što su i Uljarević i kao što je Nik
odaberu Škrljevo, jer sigurno su prepoznali da se ovdje mogu vratiti na pravi način. Svaki igrač ima ovdje vrlo dobre uvjete, to će vam svako od njih potvrditi. Imaju odličnog trenera koji zna s njima raditi. Vidjeli ste i sami da je Uljarević nakon onog dolaska iz Cibone kod nas, da je jednostavno proljeće bilo njegovo. On je iz dresa Škrljeva došao u dres hrvatske reprezentacije. Tako da podigao se tu, stvarno se počeo razvijati odlično. Isto tako i Nik, evo sada je tu već nekih mjesec dana, već je 3 puta igrač kola HT Premier lige, tako da za klub kao što je Adria Oli Škrljevo to je velika stvar, ali evo to je i ujedno i priznanje i našem stručnom stožeru i svima nama da ti dečki hoće doći ovdje i mislim da je to u neku ruku i naša vodilja i za budućnost. Što više tih dečki tako skupiti koji imaju kvalitetu, možda negdje nisu imali pravi razvoj, evo nadam se da mi možemo dati, naravno to neće biti možda za svih kao njihove priče, kao što su od ove dvojice, ali dat ćemo sve od sebe. I kroz prethodne sugovornike mi smo dodirnuli trokružnost ovosezonskog izdanja HT Premier lige. Uskoro ćemo uploviti u taj treći dio i bit će vremena o tome govoriti opširnije. A mi sada najavljujemo utakmice koje će se dogoditi ovaj tjedan već večeras. Utakmica protiv Gorice i Zadra koju možete promatrati u programu Arena Sport televizije od petka do nedjelje, nastavak 21. kolo našega prvenstva. Prije pregleda onoga što nas očekuje za vikend, ajmo proći najprije kroz ono što je trajalo nekoliko dana. Utakmice 20. kola igrale su se od srijede do ponedjeljka, ona posljednja na gripama bila je uvjerljivo najinteresantnija. Šibenka je zaista imala krasnu veliku noć na gripama. Odigrali su najbolju utakmicu sezone i neobičnom zrelošću osvojili značajne bodove 92-79. Nekoliko igrača odigralo je fenomenalne utakmice. Jakov Vladović zabio 21 uz 10 asistencija i 6 skokova. Druga valorizacija po učinku bila je Tonija Nakića koji je dodao 13 uz 8 asistencija i 6 skokova. Tonko Vuko i Ivan Vraneš ubacili su svaki po 18, a krasne minijature donosili su Bašić, Šarić, Tomislav Ivišić. Zaista velika partija Šibenke koja je uz 10 trica imala ukupni šut od 53%. Kod domaćina Pavle Marčinković 21 koš, ali nitko od ostalih suigrača nije ubacio više od 10. Još ranije veliko iznenađenje u domu Dražena Petrovića. Gorica je pobijedila Cibonu sa 89-84. Gosti su zabili čak 15 trica iz 27 pokušaja i uspjeli nadoknaditi minus od 11 košova razlike iz prvoga dijela. Ivan Majcunić je bio najefikasniji sa 15 poena, zabio je 4 trice iz 7 pokušaja. U Ciboni 15 Ljubičića, 14 Rebeca i 13 Bilinovca nije bilo dovoljno ovoga puta. Zadar bolji od Sonic Punta Mike sa 5 košova razlike. Sonic sasvim konkurentan u 25 minuta igre, međutim Zadar je kasnije zrelošću i kvalitetom ipak odskakao. Adria Olj Škrljevo bolja od Zaboka 103-97. Nik Slavica o kojem pričamo u ovoj emisiji igrao je zaista senzacionalno, 29 košova, 14 skokova i 5 asistencija, već treći puta zaredom on je najkorisniji igrač cijeloga kola. Jako dobro uz njega odigrali su stranci Doris i Robertson. Doris je imao double-double od 12 košova i 10 asistencija, Robertson 13 poena. Dubrava Furnir bolja od Hermes Analitike sa 91-84, važna pobjeda u borbi za ostanak. Sada Hermes još više zaostaje za Dubravom za 3 pobjede, a vrijednosnice Osijek bile su jače od Alkara sa 91-72. Evo i tablice nakon 20 odigranih kola. Zadar ima 18-2, 2 pobjede više od Cibone koja ima 16-4. Split i Gorica sada su izjednačeni sa 14 pobjeda i 6 poraza. Slijede vrijednosnice Osijek i Šibenka sa 11-9. Zabok na 7. mjestu ima 9-11, a Alkar na 8. poziciji 8-12. 9. ekipa Punta Mike i 10. Škrljeva imaju 6 pobjeda i 14 poraza. Dubrava je predposljednja sa 5-15, a Hermes Analitika sve dalje od ostanka u ligi, 2 pobjede i 18 poraza. Evo što nas očekuje u 21. kolu. Nakon naše emisije sasvim sigurno vrlo interesantan susret u Velikoj Gorici između domaćina i Zadra, dakako uz prijenos u programu Arena Sport televizije, a u isto vrijeme u domu Dražena Petrovića kreću Hermes Analitika i Split. Subota donosi 3 susreta,
Adria Oljš Krljevo protiv vrijednosnica Osijek u 19 sati, to bi mogla biti najinteresantnija utakmica dana. Sonik Punta Mika čeka Dubrovu Furnir u isto vrijeme, a u 20 kreću Šibenka i Alkar. Nedjelja donosi ogled između Zaboka i Cibone u 17 sati. Nemojte zaboraviti da je u prvoj utakmici u domu Dražena Petrovića pobjedio Zabok. I nakon ovoga dijela u kojem afirmiramo vrijednosti naših košarkaša, pred kraj naše emisije svakako i kutak košarkašica. Prvenstvo, sve ono što naše djevojke rade izvan Hrvatske u prilogu kojega je pripremio Ivan Stipčić. Polako se približavamo kraju osnovnog dijela natjecanja u prvoj ženskoj ligi. Odigrano je i 15. kolo, a rezultati su bili manje više očekivani. Raguza je napravila još jedan korak prema osiguranju prvog mjesta uoči doigravanja. Dubrovčanke su ovaj put u Višnjiku nadigrale Zadar, slavile su s 35 razlike. Briljirala je Ana Vojtulek, koja je sa svojim učinkom od 20 poena i 18 skokova za samo 22,5 minute bila i najkorisnija igračica ovog kola. Trešnjevka nije imala većih problema protiv Splita. Pobijedile su s plus 17, a gošćama nisu pomogle ni 23 koša i 8 skokova Ane Miše. Medveščak je u potpunosti nadigrao Pulu, završilo je s 42 poena razlike za aktualne prvakinje. Najbolja igračica utakmice bila je Anđela Strize s 27 koševa, čime je bila druga najefikasnija igračica kola po indeksu valorizacije. Još jednu uvjerljivu pobjedu vidjeli smo u Požegi, gdje je Šibenik ubilježio pobjedu od 28 koševa razlike. Među raspoloženim Šibenčankama istaknule su se Josipa Silov s 27 poena te Katarina Puljić sa 17 poena i 9 asistencija. Najefikasniji susret bio je onaj između Zagreba i FSV-a. Pružile su Riječanke solidan otpor, ali Zagrebčanke su na kraju bile bolje za 14 poena. Važne pobjede za njih, budući da je to bio dvoboj dvije ekipe s dotad istim omjerom. A kada smo već kod omjera, evo i redoslijeda klubova. Raguza ima 15 od 15, Dubrovčanke su i dalje bez pogreške. Slijede ih igračice Trešnjevke sa samo jednim porazom. Na trećem mjestu su braniteljice naslova, a četvrtu poziciju drži Šibenik. Te su ekipe daleko odmaknule ostatku društva, s obzirom na to da iduća 3 kluba, Zagreb, Zadar i Split, imaju čak 6 pobjeda manje od Šibenčanki. Blizu su im i FSV te Plamen Požega s po 4 pobjede, a Pula i dalje ne zna za pobjedu i uvjerljivo je zadnja. Sljedeće 16. kolo igra se ovaj vikend. Kao derbi nameće se utakmica na baldekinu između Šibenika i Trešnjevke. Raguza dočekuje Plamen Požegu, a Split je domaćin Medveščaku. Zadar gostuje u Rijeci kod FSV-a, a Zagreb će put Pule. Za kraj sad već tradicionalno dajemo prostora našim igračicama u inozemnim ligama, a ovaj smo put izdvojili učinak reprezentativke Ivane Dojkić. Bekšuterica mađarskog Seksarda imala je najbolji valorizacijski učinak od svih naših djevojaka u stranim ligama, 21. Postigla je 15 poena, podijelila 4 asistencije, osvojila 4 lopte i još 3 put skočila za samo 21,5 minutu provedenu na parketu. Njezin Seksard, nakon osnovnog dijela prvenstva Mađarske, zauzeo je treće mjesto sa 17 pobjeda i 5 poraza i time izborio četvrtfinale doigravanja. Eto, dragi naši gledatelji, dodirnuli smo i ovaj kutak u kojem se nalazi Adria Oljš Krljevo. Ovoga trenutka ekipa koja je na diobi 9. mjesta sa Sonik Punta Mikom, ali činjenica jest da imaju kvalitetu i da mogu otići nakon loših dana i do doigravanja HT Premier lige. Sva sreća naravno i Slavici, Mazalinu, svim našim momcima koji su u jednom trenutku malo stali u svojim karijerama, ali svakako posjeduju kvalitetu da postanu bolji i da postanu igrači i za neko visoko europsko natjecanje. Toliko za danas iz Bakra, toliko u 25. emisiji Hrvatska košarka. Svakako se vidimo i za tjedan dana.